završiti na neki 25-30% rasta, što je opet do 20%, što nije malo, nekako smo dostavili prijedlog. Završili smo još jedan uspješan sastanak u ovoj grupi, radnoj grupi koja je već neko vrijeme aktivna, a vezana je za projekat zaključane cijene. Ono što su osnovni danas, osnovne teme bile, jesu da smo evaluirali dosadašnji postupak i ocijenili smo ovu akciju uspješnom, vrlo uspješnom, obzirom da smo uspjeli da u ovoj akciji animiramo domaće proizvođače, prije svega iz prehrambene industrije, koji su evo između ostalog dali taj svoj pozitivan stav na sve ovo, na ovu akciju. Između ostalog imali smo ovdje i predstavnike, kao što znate, velikih trgovačkih lanaca koji posluju i mimo teritorije Bosne i Hercegovine. I ono što još je jedan od zaključaka, da je ovo ovakva vrsta akcije usmjerena na kontrolu cijena, jedna od najboljih u regionu, i drago mi je da je to tako. Između ostalog, ono što smo danas najavili i što smo se preliminarno dogovorili, znači da idemo nastavljati ovu akciju. Kao što znate, ova akcija je do 15.3. planirana, međutim ona ide dalje još 3 mjeseca, što bi to značilo od 15.3. do 15.6. I ono što mi je drago, govorimo o proširenju ovih broja artikala. Danas smo razgovarali 50 i nešto više artikala, naravno, u narednih ovih par dana, odnosno do kraja ovog mjeseca, odnosno prije kraja ove prve akcije, prvog dijela akcije, imat ćemo jasno izdefinisane načine i modele. Zajedno sa Udruženjem potrošača imali smo naravno i loše i dobre strane koje smo ovdje iskomunicirali. Jedna od tih naših budućih aktivnosti jeste možda bolje prepoznavanje ove akcije na tržištu, odnosno bilo je nekakvih nejasnoća u pronalasku, u markiranju, tih u označavanju, ali evo, dogovorili smo se da će to u buduće biti jedan standardizovan proces i evo, nadamo se, jer uspješnoj saradnji i dalje, i evo, kao što sam rekao, ovo je sad već izvjesno da ova akcija nastavlja se u iduća 3 mjeseca. Pa evo, ja bih prije svega iskazao zadovoljstvo što smo uspjeli postići kompromis i konsenzus glede nastavka jedne ovakve aktivnosti. Što se tiče samog projekta, mi kao društveno odgovorne kompanije uvijek smo uzimali ne samo učešće, nego smo bili inicijatori ovakvih aktivnosti i svih onih koji su u interesu društvene zajednice, a posebno u interesu naših potrošača i konzumenata, što i je smisao ove aktivnosti.